obrazovanja kako u srednjim, tako i u osnovnim školama. Ma važi, a šta je sljedeće u vrtićima? U osnovni broj vrši što rade klinike u osnovnim školama? Odkud ti znaš što da? Pa gledao sam na YouTube. Onaj koji zna šta hoće i šta može, šta ti u stvari želiš da i možeš? Da mi bude bolje, da misli prestanu i osjećaj i da me nema. Da me nema, da misli prestanu i osjećaj također. Tako jeftino, ništavno, patetično. Također, ovo je jedan nekoga pokreta njegovog mršavog tela do neorgazmična stanja, do neslučene strasti, da, njegova mršava ručica nekoga pali. E, ali ta žena nisam ja. Hvala ti Bože što to nisam ja. Nisam? No, kako ste kužba, gledali ga pravo u oči? Ne, stajte. Njegove oči su crne, gleda me.